Dzień dobry. Dzień dobry. Evo, znate mene, kovač Marko. Sad se baš penjem po jednim stepenicama. Nekak svjetionik ili crkvica, ali mislim da je svjetionik. Naravno, nalazimo se ne u Hrvatskoj i Žuja zakon. I sam nam je tu. I jebote koliko još ima. Iza mene Jasper iz Nizozemske. Hello, I'm Jasper. Hello. And just a little more. I'm already quite tired. I shouldn't smoke so much. Yeah. I evo nas. Okay, I'm going back. Evo, to je Baltičko more. Predobro. Žuja zakon. Tamo u daljini je Gdanjska. Tamo je Gdinija i tako. Sve u svemu prekrasno. Ovo je Sopot između Gdinije i Gdanjske u Poljskoj.